Evo, baš ću se nadovezati na to kako se mi gradimo kroz naše djetinjstvo i sve, pa ću se prisjetiti jedne stvari iz djetinjstva. Dok sam bila manja i kada bi me roditelji uhvatili u nekoj nevaljalosti i korili me zbog nje, osjećala sam se posramljeno. I onda tu se javljaju crvenilo u licu, u ušima, ovisno koji stadij nevaljalosti u pitanju. I onda kada se prisjetim mog iskustva u školi i kada me profesor digne, idemo odgovarati, ne znam, knjigovodstvo, nikad nisam bila dobra u tome. I ako nisam sigurna u tu tematiku, tu bi se vraćali svi ti podražaji, neka nervozica, drhtanje glasa. Mm-hmm. I to mi se isto danas događa. Razgovaram s nekom osobom koja odjednom odluči komentirati nešto. Kako sam se obukla, što sam rekla, kako sjedim. Kako to objašnjavate? Zašto to se događa u našoj transakcijskoj analizi? Vi pričate o posramljenosti. Mm-hmm. Pa sram i posramljenost je najčešće posljedica nedovoljnog prihvaćanja mm-hmm. ili neprihvaćanja mm-hmm. osobe na bezuvjetnoj razini. Mm-hmm. Dakle, to što ti jesi, mm-hmm. muško, žensko, tiha, mirna, živahna, ljubopitljiva, se meni ne sviđa. Mm-hmm. To, ti takva jesi, ti to jesi i ja to ne prihvaćam. Mm-hmm. To donosi strašno osjećaj, prvo razočaranja, drugo 1500 pitanja što je to sa mnom kad nisam prihvaćena od nekog ko mi je važan i počinjemo se sramiti toga što jesmo. Mm-hmm. I drugi razlog zašto su posramljeni i nesigurni, pogotovo pred profesorima mm-hmm. i u javnosti, je da su roditelji najčešće imali možda perfekcionističke zahtjeve. Mm-hmm. Dakle, nikad nije bilo dovoljno dobro što smo napravili. I mi počinjemo vjerovati da nikad nećemo moći zadovoljiti roditelje, mm-hmm. a najvjerovatnije onda ni druge ljude. Mm-hmm. Mi duboko vjerujemo, kao što Ben kaže, da ono što vrijedi za naše roditelje i naš odnos, da vrijedi za cijeli svijet. Tako da jedno malo dijete u nama, zapravo dok ne osvijestimo, vodi naš život. Mm-hmm. O tome se radi.